pozivam Sajda Šetu, koji je povodom ove večeri napisao pjesmu Postekija. Ja ga molim da pročita, znači specijalno za ovo večer. Hvala lijepo. Na nedavnoj press konferenciji rekao sam da je Batuvan množina kulturnih događanja u gradu. Večeras ova posjeta posebno lica koja ovdje ne viđam često, što mi je jako drago, to potvrđuje. Hvala vam u toj. U svakoj našoj kući, negdje na zidu ili negdje u ćošku, postoji postekija. Ona je simbol, višestruki simbol. Tako i ova moja pjesma nosi naslov Postekija. Beskrajna livada cvjetna, leptira šarenog što mami, kada se letu preda zaneseno, da se mirisom cvijeta živi vječno. Ona vas grli sretna u molitvi, kad niste sami, uzvišeno vas gleda, neskriveno, sa usta kaplju riječi mliječno. Uputom što je dobi, dok ko insan dunjalukom vodiš grijeha, tu voćku zabranjenu da ne kušaš, padni, jer sežda nije samo padanje, ona ti sumnje zdrobi da se uljepše i ponovo rodiš. Obučeš košulju zlatom izvezenu, riječ uzvišenog slušaš, život je ovdje nadanje. Padni, još je mirisa rođenog oca ostalo u tom izlizanom plišu, njegova koljena svojim ti nastavi biti trag, potomku novom kada god da dođe. Čovjek je bez sežde, samo prazna boca na nevinom moru, talasi ga njišu, nebo, kuća vječna, njemu se tek plavi, nema prag, a dunjaluk ovaj kiselo je grožđe. Hvala.